Postoji jedan detalj biblijskog hebrejskog koji praktički nijedan prijevod na portugalski ne uspijeva pokazati. A kada uočimo taj detalj, način čitanja cijele Biblije se mijenja. U hebrejskom ne postoji posebna riječ za obećanje. Nema je. Ne postoji zasebna imenica koja bi rekla ovo je Božje obećanje, a ovo je samo obična rečenica. Riječ je ista. To je riječ davar, a davar znači riječ, znači stvar, znači događaj, znači obećanje. Sve u istom pojmu pojavljuje se više od 1000 puta u Starom Zavjetu. Više od 240 puta odnosi se na izravan Božji govor, a ono što to znači sa stajališta samog jezika jedna je jedina stvar. Kada Bog govori, to jest obećanje. Kada Bog kaže neku stvar, ta stvar je već u tijeku. Nema razdvajanja između Bog je obećao i Bog čini. To je isti davar. Njegova riječ stvara, njegova riječ ispunjava, njegova riječ jamči. I upravo to povezuje sve biblijska obećanja. Nije to narativna slučajnost. Nije to književna tema koju su urednici naknadno izmislili. To je gramatička struktura jezika. Svako obećanje koje Bog daje ista je riječ u različitim slojevima koja se odmotava u vremenu. Danas ćemo razumjeti kako to funkcionira. Vidjet ćemo hebrejski obrazac koji leži ispod svega, od postanka do otkrivenja. Vidjet ćemo zašto Pavao, ondje u Novom Zavjetu, daje izjavu koja se čini pretjeranom, ali je doslovna. Da su sva Božja obećanja vezana uz jednu jedinu osobu, te da su u toj osobi, bez iznimke, da. To je rečenica koju ćemo istraživati do kraja. Nalazi se u drugoj poslanici Korinčanima, 1. poglavlje, 20. redak. Ali da bismo do nje stigli s pravom dubinom, treba razumjeti dio koji nedostaje u većini propovjedi o obećanju. Idemo na prvi sloj. Riječ davar dolazi iz hebrejskog korijena koji nosi ideju nečega pokrenutog, nečega dovedenog u postojanje govorom. U postanku, 1. poglavlje, Bog govori i pojavljuje se svjetlost. I reče Bog, neka bude svjetlost. I bi svjetlost. Na hebrejskom to je upravo isti glagolski pokret povezan s davarom na djelu. Govoriti i činiti isti su pokret. To nije metafora. Tako Biblija razumije Božju riječ od prve rečenice knjige. Pogledajte što to mijenja. Kada Bog kaže Abrahamu učinit ću od tebe velik narod, to učinit ću nije obećanje koje će se možda jednog dana ispuniti. To je davar. Već je u tijeku, već poprima oblik. Abrahamovo obiteljsko stablo počinje pupati u trenutku kad on čuje rečenicu premda su on i Sara prestari da bi imali dijete. To je isti pokret stvaranja iz postanka 1. Bog govori, stvar jest, stvar započinje. Zato prorok Izaija u 55. poglavlju 11. retku piše naoko čudnu rečenicu. Tako će biti riječ moja, koja izlazi iz mojih usta. Neće se k meni vratiti prazna, nego će učiniti što mi je drago i napredovati u onome za što sam je poslao. Pogledajte dobro, Božja riječ tretira se kao djelatnik, kao glasnik koji izlazi, obavlja posao i vraća se. To je moguće samo unutar jezika u kojem su riječ, stvar i događaj isti pojam. Moguće je samo unutar davara. Sada drugi sloj. Postoji riječ koja se pojavljuje 284 puta u Starom Zavjetu. Riječ je berit. A berit znači savez, pakt, svečani sporazum između dviju strana, ali iza te riječi postoji korijen koji mnogi ljudi ne poznaju. Najprihvaćeniji korijen je barah, što znači rezati, rezati savez. I ta slika nije pjesnička, doslovna je. U svijetu drevnog Bliskog istoka sklapanje pakta bio je krvavi obred. Uzimali su životinju, raspolavljali je, postavljali dvije polovice u red na zemlji i strane sporazuma prolazile su između polovica hodajući kroz krv. Značenje je bilo eksplicitno. Ako prekršim ovaj savez, neka mi se dogodi ono što se dogodilo ovoj životinji. Neka budem rasječen na dvije polovice. U Jeremiji 34. poglavlju, 18. redak, Bog se izravno referira na taj običaj.
Izraelci su sklopili savez prolazeći između dvije polovice teleta, a zatim ga prekršili. I Bog ih osuđuje kaznom koja odjekuje obred. Oni će biti rasječeni. Zakletve drevnog Bliskog istoka tako su funkcionirale. Bile su to samo prizivi smrti u slučaju da riječ bude izdana. Sada zadržite tu sliku jer ona objašnjava jedan od najiznenađujućih prizora u postanku. 15. poglavlje. Bog poziva Abrahama da sklopi savez. Kaže Abrahamu da uzme junicu, kozu, ovna, grlicu i goluba. Abraham polovi životinje. Postavlja polovice u red. Bilo je to otvaranje obreda. Trebalo je da on i Bog zajedno prođu između komada. Ali Abraham pada u dubok san, težak. I kad sunce zađe, pojavljuje se zadimljena peć i zublja vatre. Sami. Prolaze između polovica. Sami. Abraham ne prolazi. Samo Bog prolazi. I u tom trenutku, čitajući 15. poglavlje postanka, mnogo toga počinje imati smisla. Taj savez nije bilateralni ugovor s obostranim obvezama. Taj savez je jednostran. Samo se Bog obvezuje. Samo Bog izvodi samopriziv. Kao da Bog kaže na djelu, bez riječi, ako se ovo obećanje ne ispuni, neka budem rasječen na dvije polovice. Istraživači koji su proučavali drevne ugovore Bliskog istoka shvatili su veličinu te stvari. U svim poznatim sizerenskim paktovima toga doba upravo je vazal, slabija strana, preuzimao prokletstvo. Onaj koji bi prošao između komada bio je onaj koji je mogao prekršiti. U postanku 15 prolazi Bog. Suzeren preuzima sankciju. U cijelom drevnom svijetu to je jedinstveno. Nema usporedbe. I taj prizor je srce abrahamskog obećanja. To nije samo Bog koji kaže blagoslovit ću Abrahama. To je Bog koji kaže na djelu da to obećanje ne ovisi o tome ispunjava li Abraham bilo što. To obećanje Bog drži cijelo sam, vlastitim postojanjem kao jamstvom. I zato pisac poslanice Hebrejima, stoljećima kasnije, taj prizor naziva sidrom duše. Reći će da je Bog, želeći još jasnije pokazati da je obećanje čvrsto prisegao samim sobom. Nalazi se u Hebrejima 6. poglavlje, reci od 13. do 18. Dvije nepromjenjive stvari, piše autor, Božje obećanje i Božja zakletva. U obje nemoguće je da Bog laže. U obje nemoguće je da se Bog povuče. Zapazite ovo. Pisac Hebrejima piše kršćanima 1. stoljeća. Ljudima koji nikada nisu vidjeli Abrahama, koji nikada nisu vidjeli zublju vatre kako prolazi između komada junice. A on im kaže, isto sidro vrijedi i za vas. Isto obećanje koje je Bog sam preuzeo ondje u postanku 15 sada drži vašu vjeru. To je pomalo apsurdno ako stanemo i razmislimo. Kako prizor logorske vatre u pustinji prije 1000 godina još uvijek nešto sidri danas? Odgovor je u Davaru, u Beritu. Riječ koju je Bog ondje izgovorio nije ondje završila. Ona je i dalje u pokretu. I dalje je ista riječ koja se još uvijek ispunjava. I zato pisci Novog Zavjeta mogu reći, a da to ne zvuči pretjerano, da je svako obećanje koje Bog danas daje još uvijek unutar one iste strukture iz postanka 15. To je isti davar koji se pojačava, ali da bismo to dobro razumjeli, treba se vratiti još više unatrag. Treba početi prije Abrahama. Prvo obećanje u Bibliji nije u postanku 12. Nalazi se u postanku 3, 15. redak. Prizor je rajski vrt nakon pada. Bog razgovara sa zmijom i izgovara rečenicu koja je u tradiciji postala poznata kao protoevanđelje. Prva radosna vijest. Na hebrejskom stavit ću neprijateljstvo između tebe i žene, između tvoga sjemena i njezina sjemena. Ono će ti satrti glavu, a ti ćeš ga ujesti za petu. Ondje postoji riječ na kojoj treba zastati. Riječ sjeme. Na hebrejskom zera. A zera je kolektivna jednina. U portugalskom prijevod mora odabrati ili sjeme, u jednini, ili potomstvo, u množini. Hebrejski ne. Hebrejski prihvaća oba značenja istodobno. Može biti jedno jedino sjeme, jedan jedini potomak. Može biti cijela loza,
Sama riječ nosi tu višeznačnost i ta višeznačnost nije mana, dizajn je. Bog ondje obećava nešto što vrijedi za jednog određenog potomka koji će smrviti glavu zmiji i istodobno vrijedi za cijelu lozu koja će biti u sukobu sa zlom. Oba značenja zajedno. I tko god čita Postanak 3 polako, već će osjetiti da je nešto pokrenuto. Riječ, davar. I taj davar sada traži ispunitelja, traži sjeme. Ali Biblija ne kaže tko, ne kaže kada. Sljedeće poglavlje pokazuje Kaina koji ubija Abela. Sljedeća poglavlja pokazuju čovječanstvo koje propada. Dolazi potop, dolazi Babel i ti čekaš. Čitaš, stranicu po stranicu čekajući. Sjeme je obećano, ali gdje je ono? I tada dolazi 12. poglavlje. Bog poziva čovjeka po imenu Abram u gradu Haranu i kaže: iziđi iz svoje zemlje, iz svoje rodbine i iz kuće svoga oca, u zemlju koju ću ti pokazati. Zapazite strukturu, jer je neuobičajena u hebrejskom. 5 puta zaredom, u 3 retka Bog kaže: ja ću učiniti. Ja ću od tebe učiniti velik narod. Ja ću te blagosloviti. Ja ću uzveličati tvoje ime. Ja ću blagosloviti one koji tebe blagoslivljaju. U tebi će biti blagoslovljene sve obitelji zemlje. Zašto 5 puta? Nije to stilistika. Potpis je. 5 puta ja ću učiniti hebrejski je obrazac jednostranog pakta. Bog ne traži ništa od Abrahama prije nego što obeća. Ne kaže ako budeš pravedan, blagoslovit ću te. Ne kaže ako budeš obdržavao zakon, dat ću ti zemlju. Kaže, ja ću učiniti. Točka. I Abraham, koji ima 75 godina, izlazi, ide, vjeruje. I ovdje ulazi još jedna hebrejska riječ koja sve mijenja. U Postanku 15. poglavlje, 6. redak. Nakon što Bog obeća Abrahamu potomstvo brojnije od zvijezda, tekst kaže: i povjerova Abram Gospodinu, i to mu se uračuna u pravednost. Riječ za povjerova ondje dolazi iz drevnog hebrejskog korijena. 3 slova, alef, mem, nun. Korijen aman. Aman znači učvrstiti, poduprijeti, učiniti čvrstim. Iz tog istog korijena dolaze 3 važne riječi. Dolazi emunah, što se prevodi kao vjera. Dolazi aman kao glagol, koji znači potvrditi, učiniti čvrstim. I dolazi amen. Amen. Riječ koja se danas izgovara na kraju molitvi. Sve isti korijen. I ta je struktura važna, jer pokazuje kako vjera funkcionira unutar hebrejskog. Vjera nije prije svega osjećaj. Vjera je oslanjanje na nešto čvrsto. Vjera je smatrati neku riječ dovoljno čvrstom da se na nju nasloni život. I kad vjernik kaže amen, koristi isti korijen da potvrdi ova riječ je čvrsta. Oslanjam se na nju. Zato Pavao kad piše Korinčanima sastavlja rečenicu koju je gotovo nemoguće dobro prevesti na portugalski. U drugoj poslanici Korinčanima, 1. poglavlje, 20. redak, kaže: sva Božja obećanja u njemu, u Kristu, jesu da. Zato je po njemu i amen Bogu. To je korijen aman koji se pojavljuje u grčkom. Obećanja su čvrsta u Kristu. I kad crkva odgovara amen, govori jednom riječju: tvoja je riječ čvrsta, oslanjam se na nju. Ali da bismo došli do Pavla, ima još mnogo puta. Ima brdo Sinaj s Mojsijem. Ima Davidski savez u 2. knjizi o Samuelu, 7. poglavlje, s obećanjem prijestolja koje traje zauvijek. Ima Jeremija u 31. poglavlju koji govori o novom savezu, izrazu koji se pojavljuje jedan jedini put u cijelom Starom zavjetu. I ima način na koji sve to konvergira, ondje na kraju, u jednom jedinom imenu. Idimo korak po korak. Sljedeće stajalište je Sinaj, ali prije toga vrijedi zadržati jednu sliku u glavi. Ona zublja vatre u Postanku 15, koja sama prolazi između komada. Zadržite tu sliku. Ona će se vratiti. Sinaj se pojavljuje u Izlasku, 19. poglavlje. Izrael je utaboren u podnožju gore. Izašao je iz Egipta prije 3 mjeseca. I Bog poziva Mojsija. Kaže nešto što se čini jednostavno, ali mijenja strukturu saveza. Ako pomno budete slušali moj glas i držali moj savez,
Bit ćete moja posebna svojina između svih naroda. Izlazak, 19. poglavlje, 5. redak. Zapazite riječ, ako, im na hebrejskom. Prvi je to put da se pojavljuje uvjetno ako u Božjim ustima unutar velikog saveza. U postanku 15 s Abrahamom nije bilo ako, bilo je samo ja ću učiniti. Ali na Sinaju se pojavljuje. I pojavljuje se jer je savez ovdje druge vrste. Bilateralan je. Obje strane imaju obveze i to mnoge ljude zbunjuje. Čini se da je Bog promijenio metodu. Čini se da je napustio jednostrani pakt s Abrahamom i prihvatio uvjetni ugovor s Izraelom. Ali ako polako čitamo ono što slijedi, shvaćamo da nije baš tako. U Izlasku 24. poglavlje Mojsije pečati taj savez krvlju. Uzima krv žrtvovanih životinja. Polovicu baca na žrtvenik. Naglas čita knjigu saveza pred narodom. Narod odgovara sve što je Gospodin rekao činit ćemo i poslušat ćemo. A onda Mojsije poškropi drugom polovicom krvi narod. Kaže, evo krvi saveza koji je Gospodin sklopio s vama. Izlazak 24. poglavlje, 8. redak. Krv saveza. Berit ratificiran krvlju. Ista struktura drevnog Bliskog istoka. Ali ovdje postoji suptilna razlika. Na Sinaju krv ne ide samo na žrtvenik koji predstavlja Boga. Ide i na narod. Obje strane su povezane krvlju. Obje preuzimaju prokletstvo. Doista je bilateralan pakt. I tu leži detalj koji mnogi propovjednici prelete. Sinajski savez ne zamjenjuje Abrahamski savez. Stavlja se unutar njega. Kao novi sloj na temelju koji je već jednostran. Pavao u Galačanima 3 jasno čini tu razliku. Obećanje je došlo prvo. Došlo je s Abrahamom na temelju vjere, bez uvjeta. Zakon je došao 430 godina kasnije. A zakon, kaže Pavao, ne poništava obećanje. Nema načina. Obećanje je starije. Dakle, struktura je sljedeća. Temelj svega je jednostrano obećanje dano Abrahamu u postanku 15. Na taj temelj Bog stavlja bilateralni savez sa Sinaja koji upravlja svakodnevnim životom naroda. Ali temelj se ne mijenja. Zublja vatre već je prošla između komada. Taj davar je već u tijeku. Sinajski zakon poučit će Izrael kako živjeti unutar pakta, pokazat će Božju svetost, izložit će veličinu ljudskog problema, ali ne stvara spasenje. Spasenje je već bilo obećano. Već je bilo u pokretu od postanka 12. Zato, bez razumijevanja tog sloja, Stari Zavjet izgleda kao Bog pravila koji pokušava izaći na kraj s narodom koji ne uspijeva, a Novi Zavjet izgleda kao Bog milosti koji se pojavljuje iznenada. Nije tako. Milost iz postanka 15 ista je ona koja se pojavljuje na Kalvariji. Sinajski uvjet bio je trenutak unutar većeg plana, a taj veći plan nikada nije ovisio o ljudskoj sposobnosti ispunjenja. Prijeđimo na sljedeći čvor, na Davida. U drugoj knjizi o Samuelu, 7. poglavlje, David je već kralj. Osvojio je Jeruzalem, stanuje u Cedrovoj palači i gleda kovčeg saveza koji je još u šatoru. Smatra to nepravednim. Kaže proroku Natanu, ja stanujem u kući od cedra, a Božji kovčeg stanuje pod zavjesom. I Natan u prvom trenutku kaže, idi, čini, Bog je s tobom. Ali iste te noći Bog se javlja Natanu i mijenja igru. Ti ćeš mi sagraditi kuću za boravak, pita Bog. I tu dolazi jedna od najneočekivanijih rečenica Starog Zavjeta. Bog kaže Davidu u biti sljedeće, ti mi nećeš graditi kuću, ja ću tebi graditi kuću. A ta kuća nije od kamena, dinastija je loza koja ne završava. U drugoj knjizi o Samuelu, 7. poglavlje, 16. redak, Bog kaže Davidu, tvoja kuća i tvoje kraljevstvo bit će učvršćeni zauvijek pred tobom. Tvoje će prijestolje biti čvrsto zauvijek. Pogledajte riječ, čvrsto. Na hebrejskom dolazi iz korijena aman, isti onaj iz vjere, isti onaj iz amena. Davidovo prijestolje je učvršćeno istim korijenom kao i Abrahamova vjera.
To je ista jezična struktura. Božja riječ podupire prijestolje. Božja riječ podupire vjeru. Isti je davar koji učvršćuje. I ovdje postoji detalj koji mnogi ne primjećuju. Kada Bog daje to obećanje Davidu, nema uvjeta. Nema ako. Nema ako budeš pravedan, ja ću to učiniti. Ima ja ću učiniti. Opet. 5 puta ja ću učiniti u nekoliko redaka. Isti potpis kao u Postanku 12. Ista jednostrana struktura. Davidovi sinovi i unuci sagrešit će. Idolo poklonit će. Podijelit će kraljevstvo, izgubiti Jeruzalem, biti odvedeni u Babilon. I unatoč tome, obećanje vječnog prijestolja ostaje. Zašto ostaje? Jer je jednostrano. Jer ga je Bog preuzeo sam. Psalmist će stoljećima kasnije napisati: jednom sam zaprisegao svojom svetošću da neću lagati Davidu. Njegovo će sjeme trajati zauvijek i njegovo prijestolje bit će kao sunce predamnom. Psalam 89, reci od 35. do 36. Pogledajte ponovno riječ sjeme, zera. Ona riječ koja se pojavila ondje u Postanku 3, obećana u rajskom vrtu. Ona riječ koja se ponovno pojavila u Postanku 12, obećana Abrahamu. Sada se ponovno pojavljuje obećana Davidu. Isti je to šav, isti je to davar koji donosi isto obećanje u slojevima, u različitim osobama, ali s jednom jedinom sudbinom. I to vodi do jednog pitanja. Gdje sve to završava? Tko je to sjeme koje smrvi zmiju, koje naslijedi Abrahamovu zemlju, koje sjedne na Davidovo vječno prijestolje? Proroci počinju spajati te linije. Izaja 9. poglavlje govori o dječaku koji će se roditi i koji će imati Davidovo prijestolje. Mihej 5. poglavlje govori o vladaru koji izlazi iz Betlehema Efrate. Zaharija 9. poglavlje govori o poniznom kralju koji ulazi u Jeruzalem jašući magarca. Niti se počinju isprepletati, ali se još nisu zatvorile. I tu ulazi Jeremija. Jeremija je prorok koji je propovjedao na kraju Jude, u trenutku kad je Babilon već sve rušio. Hram se spremao pasti, narod se spremao biti deportiran i u tom kontekstu, usred katastrofe, Bog daje Jeremiji jednu od najvažnijih rečenica Starog zavjeta. Jeremija 31. poglavlje, 31. redak. Evo, dolaze dani, govori Gospodin, kada ću sklopiti novi savez s domom Izraelovim i s domom Judinim. Novi savez. Na hebrejskom Berit Čadašah. I taj se izraz pojavljuje jedan jedini put u cijelom Starom zavjetu. Jedan. U više od 23.000 redaka. Tu je i samo tu. Nema novog saveza prije toga. Nema poslije. To je neonska reklama koja treperi unutar knjige govoreći nešto vrlo drukčije se sprema dogoditi. I što je drukčije? Jeremija to detaljno opisuje u 3 točke. Prvo, taj savez neće biti kao Sinajski koji je narod prekršio. Biće drukčije vrste. Drugo, zakon tog saveza neće biti na pločama od kamena. Biće napisan u srcima ljudi. 31. poglavlje, 33. redak. Stavit ću svoj zakon u njihovu nutrinu i napisat ću ga na njihovu srcu. I treće, bit će konačan oprost. Oprostit ću njihovu opačinu i njihova grijeha više se neću sjećati. 34. redak. Pogledajte strukturu. Sinaj je bio pakt od kamena. Pakt kojem su trebale ploče, kojem je trebao veliki svećenik, kojem je trebala životinjska krv svake godine. Jeremijin savez je pakt srca. Ne treba mu kamen, ne treba mu životinja svake godine, ne treba mu ljudski posrednik koji griješi. Druga je arhitektura. I važno je primijetiti jednu stvar. To Jeremijino obećanje iz 31. poglavlja jednostrano je, ponovno. Brojite koliko ja ću učiniti ima u tom odlomku. Pojavljuju se u nizu. Ja ću staviti svoj zakon. Ja ću ga napisati. Ja ću im biti Bogom. Ja ću oprostiti opačinu. Inicijativa je sva Božja. Uvjet koji je narod tlačio na Sinaju nestaje. Ono što dolazi izravno je Božje djelovanje unutar čovjeka. Bog sam koji počinje živjeti unutar osobe.
Židovi koji su slušali Jeremiju razumjeli su da je to obećanje za budućnost, za neki trenutak naprijed u povijesti. Nije moglo biti tada. Hram je bio razaran, narod je odlazio u Babilon, ali riječ je ostala. Ostala je lebdjeti, čekajući ispunitelja. Prolaze stoljeća, povratak iz progonstva, obnova drugog hrama, razdoblje između zavjeta, gotovo 400 godina bez proroka, tišina. I kada se Božja riječ ponovno pojavi, pojavljuje se u prizoru koji se čini malenim, na malom mjestu gdje malo ljudi gleda. Prizor je posljednja večera. Luka, 22. poglavlje, 20. redak. Isus uzima čašu i izgovara rečenicu koja, ako ne poznaješ pozadinu Jeremije 31, izgleda samo kao liturgijski detalj. Ali ako je poznaješ, eksplozija je. Isus kaže, ova je čaša novi savez u mojoj krvi koja se za vas prolijeva. Berit čadašah, novi savez. Onaj izraz koji se pojavio jedan jedini put u cijelom Starom zavjetu, ondje u Jeremiji 31, sada se ponovno preuzima. I preuzima ga židovski čovjek koji govori aramejski ili hebrejski u noći prije paše s židovskim učenicima oko sebe. Razumjeli su. Znali su napamet što je Berit čadašah. Znali su što je Jeremija rekao stoljećima ranije. A sada je netko govorio, ova krv ovdje, krv je toga. Pogledajte što se spaja. Krv saveza na Sinaju bila je na žrtveniku i na narodu. Krv novog saveza je u čaši koju Isus nudi. Razlika je vrsta krvi. Životinjska na Sinaju, ljudska sada. Životinsku je trebalo ponavljati svake godine, ovu ne. A razlog je izravan. Pisac Hebrejima u 9. poglavlju jasno kaže da je Kristova krv vječna. Ušla je jednom u svetište, ne treba ponavljanje. I cijela poslanica Hebrejima u 8. poglavlju citirat će Jeremiju 31 cijelu, riječ po riječ, govoreći da je to obećanje ono što se sada ispunjava. Pisci Novog Zavjeta točno su znali gdje stoje. Ali postoji još jedan sloj. I u tom sloju vraća se zublja vatre iz Postanka 15. Sjećate li se prizora? Abraham spava. I samo Bog prolazi između komada, sam, preuzimajući cijelo prokletstvo. Kao da kaže, ako se ovo obećanje ne ispuni, neka budem rasječen na 2 polovice. Skoči na križ. Matej 27. poglavlje. Isus visi. I evanđelje opisuje čudan detalj. U trenutku kad on predaje duh, hramska se zavjesa razdire na 2 dijela, od vrha do dna. Matej 27, 51. redak. Nešto se razdvaja na pola, na 2 polovice, u istom trenutku kad to tijelo umire. Prvi su kršćani uočili odjek. Justin mučenik u 2. stoljeću već je pisao o tome kako su prizori Starog Zavjeta prefigurirali Kristovu muku. Augustin će, stoljećima kasnije, reći da je zublja vatre usred komada bila slika križa usred povijesti. Da je Bog u Kristu ispunio zakletvu koju je sam dao ondje u pustinji. I platio je prokletstvo koje je obećao platiti ako savez bude prekršen. A savez je bio prekršen, naravno, od Izraela i od cijelog čovječanstva. Ali prokletstvo je palo na samog Boga, na stranu koja je prisegla. To je rečenica koju Pavao sastavlja u 2. poslanici Korinčanima, 1. poglavlje, 20. redak. Pročitajmo je sada polako. Jer sva Božja obećanja, koliko ih ima, u njemu su da i po njemu amen, na slavu Bogu po nama. Na grčkom je eksplozivnije nego što izgleda na portugalskom. Pasai gare panželija i teou. Sva obećanja bez iznimke nalaze svoje da u Kristu. Ne neka, sva. I otud referenca na amen. Onu riječ koja dolazi iz korijena aman, istog onog iz vjere, istog onog iz čvrstoće. Pavao u biti kaže sljedeće. Vjera koju je imao Abraham, čvrstoća u koju se David pouzdao, savez koji je predvidio Jeremija, sve to ima jednu jedinu točku usidrenja. A ta točka je osoba. To je Krist. Kada crkva kaže amen, oslanja se na njega. Govori, ova je riječ čvrsta, ova je riječ obećana zera, ova je riječ zublja koja je sama prošla između komada. I na Kalvariji
Posljednja Isusova riječ u Ivanu 19:30 retku jedna je jedina riječ. Tetelestai. Na grčkom to je pojam koji se koristi na trgovačkim računima. Podmireno, plaćeno u potpunosti, dug obećanja koji je Bog prisegao nositi tu je plaćen. Davar iz Postanka 15 stigao je do svog ispunjenja. Božja riječ nije se vratila prazna. Učinila je upravo ono za što je bila poslana. I ovdje dolazi točka u kojoj se sve sažima. Pitanje više nije obećava li Bog. Cijela Biblija pokazuje da on stalno obećava. Pitanje je tko drži obećanje, tko jamči da će ono stići do kraja. A odgovor koji daje cijela knjiga, ponovljen u slojevima, u savezima, u obredima, jedan je jedini. Onaj koji drži obećanje jest Bog. Sam. Zublja vatre prošla je sama između komada u Postanku 15. Jedinstveni veliki svećenik ušao je u svetište u Hebrejima 9. Jedinstveno janje umrlo je na križu u Ivanu 19. Prokletstvo koje bi palo na onoga tko bi prekršio pakt, palo je na samog Boga. Jer je Bog prisegao i Bog je platio. To potpuno mijenja način čitanja Biblije. Nije to priručnik pravila koja moraš ispuniti i zaslužiti obećanje. To je priča o Bogu koji nosi obećanje koje je sam preuzeo od početka do kraja. Svaki davar koji izlazi iz njegovih usta već je u tijeku od trenutka kad je izrečen. Ne vraća se prazan, čini ono za što je poslan, ispunjava. Jer je u prirodi njegove riječi da ispunjava. Zato amen vjere nije samo kraj molitve. Ispovjed je da je ta riječ čvrsta. Korijen aman koji se očituje na ustima vjernika. Ljudsko biće koje se oslanja unutar vremena na onaj vječni davar koji nikada nije zakazao. Svaki put kad netko kaže amen, ponavlja ono što je Abraham učinio kad je vjerovao, ono što je David učinio kad se pouzdao u obećano prijestolje, ono što je Marija učinila u Luki 1 kada je rekla neka mi bude po tvojoj riječi. Sve je to aman, sve je to ljudska čvrstoća oslonjena na čvrstu riječ. I time cijela Biblija završava. U Otkrivenju 22. poglavlje, 20. redak, posljednji je govor zabilježen u pismu. Onaj koji svjedoči o ovome kaže, zaista dolazim brzo. Amen. Dođi, Gospodine Isuse. Amen. Ponovno korijen, ponovno potvrda. Riječ je započela u Postanku 1 s Bogom koji kaže neka bude svjetlost. Završava u Otkrivenju 22 s crkvom koja kaže amen. Dva kraja knjige, držana istim hebrejskim korijenom koji nosi ideju čvrste riječi. A između njih cijela povijest jednog jedinog obećanja izrečenog na 1000 načina, ali koje je jedno jedino. Ako ti je ovaj video pomogao da uočiš sloj Biblije koji još nisi vidio, podijeli ga s nekim tko bi također želio otkriti. Ostavi like, to jako pomaže rastu kanala. I pretplati se ovdje ako još nisi pretplaćen da ne propustiš sljedeći. Do sljedećeg videa.